Nije prošlo ni tjedan dana od stravične željezničke nesreće koja se dogodila u Rajiću na domak Novske, a prošlog četvrtka opet crna vijest ponovno vezana uz željeznicu. U mjestu Bolfa na domak Ludbrega u naljetanju putničkog vlaka na osobni automobil poginula je mlađa žena i dvoje četverogodišnje djece. Tako je u samo šest dana u dvije željezničke nesreće poginulo šest osoba, od čega su tri bile maloljetne. Strašna je to bilanca plaćena ljudskim životima koja otvara pitanje o sigurnosti hrvatskih željeznica. I to ne samo onih koji putuju njihovim vlakovima, već i onih u vozilima koji prelaze željezničku prugu. Tako se doznalo da se užasna nesreća u kojoj je stradalo dvoje četvrogodišnje djece i majka jednog od njih dogodila na cestovnom prijelazu na kojem prije križanja sa željezničkom prugom nema ni rampe ni svjetlosne signalizacije, već samo takozvani Andrin križ. Zaista je potpuno neshvatljivo kako je moguće da u 21. stoljeću u zemlji članici Europske unije željeznica funkcionira na način primjeren kakvoj koloniji iz vremena 18. stoljeća. Koliko još ljudskih života mora biti izgubljeno da bi netko u ovoj državi o željeznici poveo ozbiljnog računa, prije svega o sigurnosti njezinih putnika. Na sporost, kašnjenja i neudobnost hrvatskih željeznica već smo oguglali i navikli, ali bilo bi porazno da se počnemo navikavati na užase kakvi su se u samo šest dana dogodili u nesrećama Krajnovske i Ludbrega. Nakon dvomjesečne stanke, Hrvatski je sabor prošloga tjedna počeo jesansko zasjedanje, ali bez uobičajenog aktualnog prije podneva s obzirom da je premijer Andrej Plenković obolio od covid pa nije mogao doći u sabornicu. Ali i bez toga u saboru je bilo zabavno. Već tijekom prvih sati vidjelo se da su se naši izabrani predstavnici i tekako odmorili, da su orni za posao i da su jedva dočekali priliku kako bi to i pokazali. Tako je došlo do žešćeg okršaja zastupnice Radničke fronte Katarina Peović i predsjednika Sabora Gordane Androkovića. U zanosu rasprave, govoreći o aferi u Ini, zastupnica Peović vladu je nazvala kolonijalnom i kvislinškom, na što je predsjedavajući Androković udaljio iz sabornice prvo na jedan, potom na još jedan dan. Zaista, strašne su kazne koje se izreču saborskim zastupnicima. Ne samo da zastupnici Peović ta dva dana odsustva s radnog mjesta neće biti odbijena od plaće, već je udaljenjem iz sabornice u četvrtak Gordan Jandroković produžio vikend za dva dana. I to samo dan nakon što se vratila s godišnjeg odmora. Spektakularno najavljivan prosvjed pred središnjicom HDZ-a prošloga tjedna imao je za cilj, kako je to danima najavljivala šarolika skupina organizatora, rušenje vlade premijera Plenkovića. Navodno razlog prosvjeda bila je pljačka INE u koje je zamračeno više od milijardu kuna. No na prostoru ispred zgrade vladajuće stranke na Zagrebačkom trgu žrtava fašizma, od onih najavljivanih stotinu tisuća prosvjednika bilo ih je jedva nekoliko stotina. Skupila se ondje čudna družina od antivaksera do ravna zemljaša i teoretičara urote do protivnika plaćanja kreditnim karticama umjesto gotovinom i naravno onih koji se protive uvođenju eura. Ukratko, bio bi to tek puk i cirkus Kolorado za staro i mlado kako bi se u šali mogao nazvati taj neobični skup da se na njemu nije pojavila osoba s molotovljevim koktelom i eksplozivnom napravom nalik bombi. I zbog toga, taj skup prestaje biti samo cirkus Kolorado i pretvara se u mogući terorizam a spirala nasilja i onako se širi i samo je korak dijeli od terorizma. Zato valja upozoriti kako ono što se dogodilo na nedavnom zagrebačkom prosvjedu obično počinje kao populizam, postupno prelazi u rasizam, nastavlja kao ekstremizam i završava kao terorizam. Mada je ponovno bolio od korone, premijer Andrej Plenković može biti zadovoljan što ga iz najvećeg opozicijskog bloka Ljevice, predvođene SDP-om i Možemo, u takvim trenucima ne diraju. Naprotiv, pomažu mu, bar što se političkog zdravlja tiče. SDP je tako prošloga tjedna objavio kako u gradu Zagrebu raskida koaliciju s Možemo na čijem je čelu gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević. Vijest je odjeknula kao grom iz vedra neba, pa su se već počele širiti i glasine o novim mogućim izborima u Zagrebu, što bi na neki način samo zbog drugih razloga bila repriza nedavnih prijevremenih izbora u Splitu. Onda je SDP povukao ručnu pa su rekli kako koaliciju s možemo ipak nastavljaju, ali da će tražiti novi koalicijski sporazum. Onda je Frku digao šef SDP-a Peđa Grbin, očitavši lekciju svojim stranačkim kolegama i prekorivši ih što izlaze u medije s onim što je prije trebalo riješiti s koalicijskim partnerom. Ceh je na kraju platio onaj tko je čini se sve i zakuhao, donedavni šef Zagrebačkog SDP-a Viktor Gotovac, pa su ga izbacili iz stranke. I tako, SDP ide dalje, malo možemo, malo ne možemo, pa opet malo možemo, do posljednjeg daha i posljednjeg člana stranke. Iako je popis stanovništva završio još prošle godine, Državni zavod za statistiku tek će sljedećeg tjedna objaviti konačne rezultate slike stanovništva prema spolu i starosti, prema narodnosti, vjeri, državljanstvu i materinskom jeziku. Tako ćemo saznati ne samo koliko nas ima, jer to je već objavljeno, već i to kakva je stvarna slika hrvatskog društva. Naravno, ni to nije nevažno, ali bez obzira kakva ta slika bila, ona ne može umanjiti činjenicu koja nam je priopćena početkom ove godine. Unatrag samo tri desetljeća Hrvatska izgubila gotovo 900 tisuća stanovnika. Ili, ako su vam draži postoci, to je gotovo 19 posto stanovnika manje. U prosjeku to bi značilo da nas je svake godine za oko 30 tisuća manje, a kako se je popis provodio prema stanju na dan 31. kolova za prošle godine, što se smatra referentnim trenutkom, ispada da nas umjesto tadašnjih 3 milijuna osam tisuća stanovnika, sada 3 milijuna osam tisuća Ili, Nastavimo li odumirati tim tempom, kada bude sljedeći popis stanovništva bit će nas tek neznatno više od 3,5 milijuna. Dalje nećemo jer i ovo je previše strašno. Ono na što su neki upozoravali, da bi vladine mjere kojima je zamrznuto devet artikala najvažnijih živežnih namirnica moglo izazvati nestašice, čini se počelo se događati. Mediji javljaju kako je spolica u malim trgovinama odmah nakon zamrzavanja cijena prodaja šećera bila ograničavana na kupnju maksimalno 2 kg, a onda su se ubrzo nakon toga počele događati nestašice. Za razliku od velikih trgovaca koji će zamrznute marže lakše izdržati, malima je to, kažu njihovi vlasnici, ogroman problem. Nabavna cijena šećera veća je za dvije kune od prodajne, pa gube na svakom prodanom kilogramu. Zato ga nema na policama. Šećer inače uvozimo, mahom iz Slovenije i Srbije, ali ga i izvozimo, bez obzira što od nekadašnje tri hrvatske šećerane, u Virovitici, Osijeku i Županji, radi samo Županjska. I proizvodimo dovoljno, čak i više nego što su hrvatske potrebe. Ali bez obzira na višak šećera, u trgovinama ga manjka, što cijelu priču čini gorkom. Poslovica kaže kako šećer dolazi na kraju, no u ovoj onestašicama čini se stiže na samom početku. Da se o nogometu uvijek može razgovarati, pa i onda kada nema utakmica, svjedoči službeno predstavljanje novog dresa vatrenih u kojem će zaigrati u kupu nacija, a onda u studenom i na svjetskom nogometnom prvenstvu u Kataru. Nekima se kockasti dresovi kako ih pogrešno zovu ne razlikujući kocku od kvadrata itekako sviđaju, drugi pak nostalgično govore da su oni prijašnji bili ljepši. Političari su zadovoljni, jer dok se govori o nogometu, manje se priča o krizi u kojoj smo zapali, pa korupcija, kriminal, inflacija, energetska kriza i nestašice padaju u drugi plan. Kreneli vatrenima u Kataru dobro, onih mjesec dana, od 20. studenoga do predbožićnog tjedna, nitko neće ni o čemu pričati nego o nogometu. A onda dolazi Božić i Nova godina, pa će političari već nekako dočekati 2023. Što se pak dresova tiče, odavno je poznato kako je nevažno koje je boje mačka, važno je jedino da lovi miševe.